Svečana sjednica općinskog vijeća općine Sračene s povodom dana općine i obilježavanja zaštitnika općine i župe Sračene Svetog Mihaela Arkanđela po prvi je put održana na otvorenom prostoru parka Velika Graba. Najznačajniji je to projekt koji je općinska vlast uspješno realizirala u proteklom razdoblju. Ove godine stvarno se ovaj park Velika Graba koristio nevjerovatno jako puno, mladi su to iskoristili. A sam proračun za sebe govori 43 milijuna investicije, moram spomenuti najveća investicija, a to je rekonstrukcija nerazvrstanih cesta poslije aglomeracije, gdje smo stvarno postigli jedinstven projekat, gdje smo uštedili gotovo 15 milijuna kuna, a ono što je najbitnije, odradit ćemo nerazvrstane ceste u jednoj godini. To je ono čime se možemo ponositi. Uz projekte znamo da još smo nadograđivali do vrtića, imali smo dječje igrališta, malo nogometna igrališta, dva sa umjetnom travom, sa košarkaškim igralištem, sa gumenom podlogom. Investicija isto tako za LED rasvjetu uz državnu cestu i uz županijsku cestu, isto investicija neke 700.000 kuna, tako da stvarno možemo biti ponosni na ovu godinu. Općinski proračun veći od 43 milijuna kuna govori o ambicijama i velikim planovima u općini Sračenec, a realiziranim projektima znatno je podignut standard i kvaliteta života na općinskom području, što je rezultiralo i interesom za doseljavanje, ali i pojačanom stanogradnjom. Ako gledate kroz jednosmjensku nastavu, kroz novi dječji vrtić, kroz infrastrukturu, cestovne infrastrukture, optike koje smo završili u Svibovcu Podravskom, sigurno da to privlači mlade obitelji. Mi smo ove godine prihodovali gotovo skoro 4 milijuna kuna od prodaje parcela nekretnina u vlasništvu općine Sračenec. Sve parcele u poduzetničkoj zoni su rasprodane, tako da mogu sa zadovoljstvom istaknuti da očekujemo ovaj popis stanovništva gdje će biti sigurno evidentirano povećani broj žitelja općine Sračenec. Tome posebno veselje, jer znači da ono sve što radite, radite za mlade. Mladi su to prepoznali, mlade obitelji i žele živjeti na području općine Sračenec. Realizaciju projekata i planova na području općine Sračenec pohvalili su i brojni okupljeni gosti, među kojima i župan Varaždinske županije Anđelko Stričak i saborski zastupnik Predrag Štromar. Kad već govorimo o općini Sračenec, bitno je naglasiti da se ona u cjelini razvija kao jedno urbano mjesto, blizu je Varaždina, tako da je to njihova jedna prednost i naravno da vjerujem da će ovo općinsko vodstvo s pomoć županije iskoristiti taj položaj, odnosno blizinu Varaždina i dodatno još unaprijediti sami standard kvalitete života građana dodatnim športskim, kulturnim i svim ostalim sadržajima koje nosi današnji moderni život. Lijepo je doći na dan općine Sračenec. Uvijek se gleda što je napravljeno godinu dana naprijed, ali tu su i planovi za sljedeću godinu. U Sračincu stvarno svake godine imamo što čuti i vidjeti što se napravilo, a onda planove pratimo da vidimo stvarnu realizaciju. Evo, već 20 godina tu dolazim i samo mogu čestitati vodstvu općine Sračenec, načelniku i svim njegovim ljudima, cijelom timu, svim vijećnicima čestitke. Tak treba djelati za naše ljude. U sklopu svečane sjednice dodijeljena su priznanja hrvatskim braniteljima Vukovara, sudionicima bitke za Vukovar koja se odvijala prije 30 godina s područja općine Sračenec. Priznanja za izuzetno zalaganje i ostvarene rezultate uručena su i najboljim učenicima osnovne škole Sračenec koji su od 1. do 8. razreda imali uspjeh 5:0. Kao i priznanje za ostvarene rezultate i doprinos u promicanju općine Sračenec, koja su primili Lana Drožđek, Tomislav Krobot, Leona Juriša, Vladimir Flegar, Terezija Flegar i Marijan Liber. Za 20 godina neprekinutog rada i djelovanja obrta na području općine Sračenec nagrađen je zajednički zidarski obrt Križanec, dok je priznanje posthumno dodijeljeno Rudolfu Kiriću. Pred općinom Sračenec puno je projekata i za naredno razdoblje, najavio je načelnik Novoselec. Želimo se priključiti i tu projektu, ti 15 jedinica lokalne samouprave sa gradom Varaždinom, gdje bi htjeli odraditi sportsku dvoranu u sklopu osnovne škole Sračenici. Znamo da tu osnovnu školu pohađa i dosta djece iz Hrašćice, koje su u stvari grad Varaždin, tako da kroz taj projekat bi htjeli objediniti staru postojeću sportsku dvoranu, prenamijeniti za razredno odjeljenje, jer nam fali razredno odjeljenje. To je onaj dio što imamo sve više stanovnika, imamo sve više djece i onda ta nova dvorana, a isto tako mogu reći da smo krenuli i u uređenje područne škole Svibovcu Podravskom, gdje želimo stvarno stvoriti uvjete kako u osnovnoj škole Sračenec, tako i u Svibovcu. Program Dana Miholja nastavlja se i u dane vikenda brojnim raznovrsnim sadržajima.